Prije sporta još o uspjehu Vatrenih koji je poslužio kao predložak za film. Počelo je snimanje filma 4.2 Anđela Jurkasa. Snimat će se na lokalnim cestama od Zagreba prema Rijeci, ali i u Parizu te Moskvi. Premijera se očekuje točno za godinu dana. Dobrodošli na dan od... Povijesni trenutak hrvatskog sporta. Polazišna je točka novog filma Anđela Jurkasa, pa je i prva klapa na snimanju pala na obljetnicu. Ideja za 4.2 je rođena nakon jednog vrlo konstruktivnog razgovora za vrijeme prošlogodišnjeg Pulskog filmskog festivala. Snimanje filma počelo je na sporednim cestama između Zagreba i Rijeke. Duga Resta Karlovac i Mjestašca prema Gorskom Kotaru i dalje. I snimat će se u dio filma u Parizu i u Moskvi. Riječ je o kombinaciji dramatične sportske priče i intimne drame o događajima u sjeni utakmice stoljeća. Film prati događaje na neodgodivom putovanju dvoje ljudi. U glavnim su ulogama Bojana Gregorić-Vejzović i Ivo Krešić, a uz hrvatsku nogometnu reprezentaciju u filmu se pojavljuje i Drago Ćosić. 4.2 je kombinacija intimne ljudske drame na nekakvom mikronivou između dvoje ljudi koja se događa baš u vrijeme 15.7.2018. u 17 sati, kad se na makroplanu događa najveći sportski, ne samo sportski, nego društveni događaj u svijetu. Premijera filma očekuje se 15. srpnja iduće godine na drugu obljetnicu povijesnog sportskog uspjeha.